Hrvatski srednjoškolci osvojili su srebrnu i tri brončane medalje na završenoj 48. međunarodnoj fizičkoj olimpijadi u Indoneziji, najvećem i najprestižnijem međunarodnom natjecanju učenika srednjih škola u znanju fizike. Jedan od njih je i Brođanin, sada već bivši učenik opće gimnazije Matija Mesić, Igor Kladarić. Kako bi upao u ekipu koja ide na olimpijadu iz fizike, morao sam prošle godine sudjelovati na državnom natjecanju te ostvariti uspjeh da uđem u 10 najboljih u Hrvatskoj. Zatim sam pozvan na pripreme za samu olimpijadu te sam izabran kao jedan od 5 u ekipi za olimpijadu, kao predstavnik Hrvatske reprezentacije, ajmo reći, za fiziku. Način se sastoji od dva dijela. Prvi je eksperimentalni dio, on se sastoji od dva zadatka koja se pišu 5 sati, a drugi je teorijski dio koji se sastoji od tri zadatka koja se također piše 5 sati. Igor je na natjecanju ostvario sjajan rezultat, brončanu medalju. Sudjelovao je 395 učenika iz 86 zemalja. Na takvim natjecanjima uglavnom najveću konkurenciju stvaraju azijske zemlje, pogotovo Kina, Južna Koreja, Japan, Vijetnam i slično. Mi smo uspjeli ostvariti dosta dobar rezultat, osvojili smo jedno srebro, tri bronce te jednu počasnu pohvalu. A što ga je privuklo baš fizici? Fizici mi je privukla sama srž fizike, odnosno to istraživanje, sami pristup svijetu. Naravno, zavolio sam fiziku još početkom srednje škole kada sam pristupao sam natjecanjima i u osnovnoj školi, pa me privukla općenito općenito me privukla fizika, jednostavno ne znam kako objasniti. Nije mala stvar biti brončani na ovako prestižnom natjecanju, ali i iskusiti čari neke druge zemlje poput Indonezije. Ovo mi je bilo prvo međunarodno natjecanje, tj. Bio sam prije toga u Estoniji, ovo je prvi puta izvan Europe na kojem sam išao na natjecanje. To je jedno veliko iskustvo, zapravo to mi je najvažnije od tog puta, to iskustvo. A osim toga, općenito upoznavanje ljudi, znači tog dijela svijeta, ali i iz drugih dijelova svijeta, ljudi sa sličnim interesima, naravno da je jako važno iskustvo za mene koje će mi pomoći u budućnosti. Igor je sada student FER-a, a skromno kaže još ne gleda tako daleko u budućnost. Upisao sam Fakultet elektrotehnike i računarstva u Zagrebu i to je jedini plan koji za sad imam, vidjet ćemo u budućnosti, šta nosi budućnost, nema nikakvih planova. Po svemu do sad postignutom, ne sumnjamo u Igorovu svjetlu budućnost.